Hvala lijepa na čestitkama. Odmah čovjeka to u sreći čim mu neko te dobre želje već poželi ranim jutrom. Dobro jutro, dragi moji iz Rijeke, sa Riječkog Korza. Ovdje jako, jako živo, a nije ni čudo, jer u goste ti, Karmela, možda ideš u Split, a nama u goste stiglo je Zagorje. Ja sam si već našla jutro s prijatelja ovako rano na Riječkom Korzu, ni više ni manje nego Matija Gubec. Dobro jutro. Dobro jutro. I kako je Mati i Gubcu ovdje u Rijeci? Ja bi vas isto pitao kak ste kaj Rijeci danas rano jutro. Nismo... Što bi ja rekla, kak sam, dobro sam. Odlično, baš mi je drago. Mi smo se rano jutro morali stati, znači negdje 2 ure kaj bi došli svim. Ovo kak i piše, bajka na dlanu vam donesti. E, i sad smo vjerojatno, obzirom da smo se tako rano digli, vjerojatno smo gladni i vi bite mene mogli odvest recimo na Zagorske štrukle, idemo? Već kruli, pomalu ideme. Idemo na Zagorske štrukle, to je ono što će danas Riječani imati priliku probati ovdje na Riječkom Korzu. A majstor od štrukli nam je tu, Antonio, dobro jutro. Dobro jutro, dobro jutro. Ajmo odmah, koja je tajna dobrih zagorskih štrukli? Slatki, slani, kako to? Znači, štrukli su slani, ovi naši imaju slatki i slani, a tajna je, znači imaju dva sastojka su bitna. Bitan je domaći kravlji sir i ljubav. Treba uložiti puno ljubavi i truda da bi se ispekli pravi zagorski štrukli. Boljeg recepta nema, domaćeg sira u Zagorju ima, ljubavi čini mi se još više, a zašto je uopće Zagorje stiglo ovdje u Rijeku? I to ne prvi, već drugi put, zna Sanja, dobro jutro. Dobro jutro. Pa evo ga, drugi puta i to ove godine i malo duže, mi smo u stvari u Rijeci već od jučer, s obzirom da smo super primljeni prošle godine i naši izlagači su bili super zadovoljni sa gostoljubivošću i kako su i tržili, da velim, u Rijeci. Evo, ove godine ponovno smo tu sa preko 50 izlagača, točno 56 izlagača. Danas, tokom cijelog dana, od 8 ujutro do 20 na večer sati, moći će se kupiti razno razni proizvodi poput meda, sireva, kozjih, kravljih, zatim proizvoda od voća i povrća, aronije, zatim drvenih igračaka i licitara koje su na UNESCO-voj listi nematerijalne baštine, probati pravo zagorsko vino koje je sve više nagrađivano, ima puno dekantera i bučino ulje, bučine koštice i još puno, puno toga. I možemo reći, možemo probati svo zagorsko bogatstvo ovdje na Riječkom Korzu, nešto kasnije će biti degustacija i poznate zagorske purice s mlincima, a ja dok sam čekala ovo uključenje, malo sam se prošetala ovude da vidim što je zanimljivo i ono što sam otkrila, otkrila sam tajnu vječne zagorske mladosti. Evo, malo sam ih izgubila, ovdje su ovi što nam pomažu da ostanemo mladi. Kako nam to, Ivane, Zagorci ostaju vječno mladi? Vi imate 120 godina, ako se ne varam. Prvo pozdrav svim gledateljima, a mi se održavamo mladi pčelinjim otrovom. Skupljamo godinama pčelinji otrov, pravimo kremice za facelifting i ostale stvari. Eto, sve znate. Inače, nije samo Zagorsko u Rijeci razlog zašto doći ovdje u naš kraj. Puno toga i danas i u sljedeća 2-3 dana. Od drugog istarskog festivala Pašte u Žminju, pa preko ljubavne šetnje kroz park u Delnicama. Možete čak i obnoviti svoje zavjete. Vjenčaše vas Niko drugi doli Elvis Prisli. Imamo festival Lavande u Fužinama. Festival Žlaktine spaja se Vinodolsko zaleđe s otokom Krkom. A isto tako, recimo, možete otići se malo maskirati do Novog Vinodolskog. Puno je razloga zašto ovih dana posjetiti Kvarner. A Ivana, hvala ti lijepa. Još nam samo nisi rekla kakve torte voliš i kako ćeš tortu danas zarezati na najradosniji dan života svoga. Zarezat ću tortu od čokolade, a moja najdraža torta je ona torta koja je napravljena s ljubavlju. Ja. Znači, može i od zagorskih štrukli biti. Nije problem. Da, vratili smo se u prošlost. A ja sam u čudu, jer ne znam što sad učiniti. Da li ostaviti ovaj mikrofon pa ne odraditi ovo javljanje, otići se lijepo okupati, more je stvarno ugodno, prekrasno, ili ipak odraditi ono zbog čega smo došli ovdje. Ono što je sigurno, desili mi se možda nešto na ovoj plaži, padnem, zaboravim plivati ili bilo što slično,
Sigurna sam. Zašto? Zato što naravno i mi ovdje u Rijeci, evo na ovoj plaži, imamo svoj Baywatch na riječki način. Mladi stasiti spasioc David, već ovdje od ranoga jutra. Dobro jutro ti želim, Davide. Dobro jutro i dobro jutro svim gledateljima. Davide, zašto si postao spasioc? Evo, to me od uvijek zanimalo. Sportske aktivnosti su mi uvijek nekako ležale i kao studentski posao pokazalo se da je bio odličan izbor. I reci mi, što je tvoj zadatak ovdje? Dakle, ja sam zadužen ovdje brinuti za sigurnost kupača, vršim nadzor i pružam prvu pomoć, te ukoliko je potrebne informacije. A sve to se naravno valja naučiti i ne možeš spasioc postati samo tako, nije jedini uvjet biti lijep, mlad i zgodan. Ipak treba proći tečaj, za to se pobrinuo Županijski crveni križ Primorsko-goranske županije. Dobro jutro želim doktorici Čavar. Dobro jutro vama i svim gledateljima. Doktorice Čavar, recite mi kako postati spasioc? Pa u stvari veoma jednostavno. Bitno je da je osoba punoljetna, znači da ima 18 godina minimalno, nema krajnje granice, imamo i 60-godišnjaka ove godine koji je završio taj tečaj. Bitno je da je zdrav, znači donese liječničku potvrdu, uplati 400 kuna, koja je jedna simbolična svota u odnosu na cijenu ukupnog tečaja koja bi bila negdje do 5000 kuna. Znači Crveni križ sufinancira taj tečaj i bitno je isplivati 400 metara unutar 8 minuta i izroniti 20 metara u daljinu. Pa to mi se ne čini baš tako jako zahtjevno. Pa u stvari nije zahtjevno, međutim neki se ipak prevare. Oni koji se bave rukometom, košarkom i slično, oni su zaista istrenirani, koji idu u teretane, onako lijepe krasne mišiće, imaju, znaju doći na plivanje i onda negdje na 200-250 metara odustanu. Znači bitno je ipak da je osoba plivač, da zna tehnike plivanja i da ima kondiciju za to. Evo, mi se ovdje nalazimo na invalidskoj plaži u Rijeci, ono što je dosta bitno za reći. Nažalost, u ovo doba jedina riječka plaža koja ima spasilačku službu. Zašto je to tako, obzirom da je evo sada 20 novih spasioca prošlo obuku? Ove godine 22 novih i 26, čini mi se, obnova licence, jer svake dvije godine moraju obnoviti licencu. Ne znam što je, pretpostavljam da je tu negdje nekakav financijski razlog. Međutim, koliko smo i osviješteni, ne znam, ne mogu 100% tvrditi o čemu se točno radi, međutim, zaista samo ova invalidska plaža na gradskim plažama Rijeke. I u Kustreni još jedna, no što se tiče naše županije, negdje 25 do 30 plaža je pokriveno. Najviše na Lošinju. Lošinj je... Nadamo se da će toga biti znatno više. Malo smo popričali sa ljudima koji ovdje svakoga jutra se kupaju. Ono što je sigurno, ljudi su ipak puno sigurniji kada znaju da je ovdje netko ko na njih pazi. Dobro jutro, želim gospođi Branki. Dobro jutro i vama. Rekli ste da se nekako bolje osjećate kad znate da je spasioc, bez obzira što ste i dobar plivač i sve, nekako je ipak sigurnije. Da, naravno da je sigurnije. Vrlo smo sigurni na ovoj plaži. Što se mene osobno tiče, ja sam vrlo zadovoljna. Ova plaža je jako lijepa. Pristup plaži je jako dobar, adekvatan i svi dečki koji ovdje rade vrlo su educirani, dobri su i po meni je sve okej. Okay. Hvala vam lijepo, uživajte dalje u kupanju i sunčanju. Ono što je sigurno, lijepo se kupati na riječkim plažama, ako nemate vremena otići možda negdje dalje. Stvarno Rijeka nudi prekrasne plaže, njih zaista mnogo. A mi ćemo sada, mi smo svoje odradili, pa sada na kupanjac.